Na jednoj od najljepših riječkih plaža, plaži Sabličevo, održan je sada već tradicionalni riječki humanitarni turnir Dobri Kamov u najjačem ljetnom sportu u Pisiginu. Mislim da će ovo biti rekord. Prošle godine smo imali 10 ekipa, mislim da smo 10 ekipa prešli upravo sad. Situacija je specifična jer inače nije ovoliko puno ljudi u ovo vrijeme na Sabličevu. Ovih datuma, ove godine toplo, još ima brdo turista i totalni je kaos, ali nema veze, napravit ćemo pozitivni kaos. Sav ovogodišnji prihod od kotizacija namijenjen je udruzi Srce za nju. Nama podrška znači jako puno i jako je lijepo vidjeti ovako veliki odaziv ljudi da su se javili na ovakvu akciju, jer u principu udruga Srce za nju da bi mogla prevoziti bolesne žene treba naravno novčana sredstava koja se isključivo na osnovu ovakvih događanja mogu skupiti i na onome što mi sami dajemo. Vožnja javnim gradskim prijevozom ponekad nije ugodna ni kada ste zdravi, a pogotovo teško oboljelim ženama, stoga im besplatan prijevoz uz razgovor i podršku znači jako puno. Ja sam to vidio kad sam ja svoju nonu vodio baš na sve to što oni rade, da to ženama jako, jako bitno, da je neko s njima. Iz osobnog iskustva ću reći jer je moja pokojna majka bila pacijent koji zahtijevao kemoterapiju i koju smo omogućavali prijevoz na razno razne načine do centra za, odnosno zavoda, klinike za onkologiju i radioterapiju, tako da mislim da uvelike pomaže svim ženama koje su u potrebi. Široka je lepeza onih koji su došli dati svoj doprinos, od liječnika, vatrogasaca pa sve do trenera, medicinskih sestara i profesora. U svakodnevnom poslu mi se zaista trudimo, ja vjerujem svi liječnici, dati sve od sebe za naše pacijente. Jel? Ali isto tako jako je bitno da oni znaju da oni nisu samo broj i nešto što mi odrađujemo, nego da nam je stalo do njihovih sudbina i da nešto smo u stanju i spremni napraviti kako bi im pomogli. Svaki čovjek kad ima priliku pomoć nekome na bilo koji način da se dobro osjeća, tako i svi mi skupa ovdje. Kada nekome pomognete, teško je reći opisati taj osjećaj. Evo. Osjećaj nakon pružanja pomoći na bilo koji način predivan je i liječi dušu. Uvijek je lijepo pomagati i biti dio ovako lijepih akcija i ponosan sam da Rijeka kao grad je u stanju proizvesti ovakve priče. Već od samog čina kada vi krenete u auto i kada pacijentica sjedne s vama u auto, do onoga kada vi izađete iz tog auta i shvaćate da ste svoje slobodno vrijeme poklonili za nekoga drugoga, što je, ja mislim, zbilja lijep osjećaj. Stoga, ako možete, povedite se i vi ovim hvale vrijednim primjerom.